cijenjene gošće i gosti, draga djeco, dobro nam došli na promociju druge knjige autorskog dvojca Rozalije Popović-Jasvele i Zdravka Damjanovića, knjige koja svojim pjesmama i ilustracijama djeci otvara prostor mašte i osjećanja i slobodnog izražavanja, što je najvažnije. Čast mi je i zadovoljstvo poželjeti vam dobrodošlicu u Centru za posjetitelje Natura 2000 Garešnica u dvostrukoj ulozi večeras. Tajnica ogranka Matice Hrvatske u Garešnici, koji stoji iza ove knjige, i ravnateljice centra u kojem se zaista radujemo svakoj novoj promociji, a posebno ovakvim projektima koji su namijenjeni djeci. Srdačno pozdravljam našeg gradonačelnika, gospodina Josipa Bilandžiju, direktoricu Turističke zajednice Sjeverna Moslavina Danijelu Belak, naše autore Rozaliju i Zdravka, lektora i korektora knjige profesora Zvonka Paraga, predsjednika ogranka Matice Hrvatske u Garešnici gospodina Gorana Grgića i sve vas ljubitelje književnosti i umjetnosti. Interesantna je činjenica da smo točno prije godinu dana imali priliku biti na promociji prve knjige našeg autorskog dvojca, a sada je mi tiskana već druga, koja je malo drugačija i još interesantnija. Posebno mi je drago što je ova promocija u organizaciji ogranka Matice Hrvatske u Garešnici, koji svojom izdavačkom djelatnošću pokazuje koliko je važno ulagati u knjige za djecu. Djeca su naša budućnost, a knjige poput ove pomažu im razvijati kreativnost, osjećaj za riječ i ljubav prema stvaranju od najranije dobi. Stoga za početak pozivam predsjednika ogranka Matice Hrvatske u Garešnici da vam se uvodno obrati. Hvala lijepo, Margareta. Što drugo reći, nego da mi je baš lijepo vidjeti vas opet ovoliko. Očito se stvorila neka publika koja poštuje lijepu hrvatsku domaću riječ i drago mi je što smo nakon upornog rada godinama uspjeli doći do stadija da su sva naša izdanja u Garešnici lijepo opraćena, da su to knjige koje se zbilja čitaju. Evo, kao što vidite, ovako interaktivno se već i boja i to smo i htjeli, kad smo izdali, htjeli smo da djeca učestvuju u stvaranju te knjige, htjeli smo da požele jednog dana napisati, nacrtati svoju knjigu i nadamo se da ćemo mi stariji doživjeti da ovakvi mališani koje smo uveli u svijet hrvatske riječi doista napišu i neku svoju knjigu. Pretpostavljam da vas ja najmanje zanimam, pa ću samo pozdraviti gospodina gradonačelnika i ja, zahvaliti se na velikoj potpori. Ovakva knjiga naravno ne bi moglo biti bez potpore grada i gradonačelnika i uopće mislim da potpora udrugama, društvenom životu je na nivou kakav smo mogli samo poželjeti. Gotovo sve projekte koji dođu do ogranka Matice Hrvatske mi smo ovog trenutka u stanju oživotvoriti. To je zbilja idealna situacija. Naravno, velika hvala autorskom dvojcu, Ruži i Zdravku. Najkraće rečeno, bajka traje dalje. Već puno godinu dana, ovo je nastavak te bajke i možemo samo poželiti da taj stvaralački zanos, ta volja potraje dalje, pa da se, ako ne prije, onda dogodine otprilike ovo vrijeme nađemo na ovom mjestu zbog sličnog razloga. Kad je već prilika, kad ogranak Matice Hrvatske organizira ovako nešto, to sve ide kao samo od sebe. To baš nije tako, jel? Mnogo puta iza toga stoje naša tajnica Margareta, pa molim vas, jedan veliki. Puno toga bi bilo puno teže i onda bismo tek vidjeli kako mnoge logističke stvari idu da nemamo Margarete i evo, baš smo na tome jako zahvalni. Prije nego što joj vratim riječ, evo, dopustite mi jedan trenutak poseban, danas osim što je promocija ove knjige, naša Rozalija ima i rođendan, pa evo, Zdravko, ja sam se ne mogu Bolje ne. Ovo će ti zašto. Znam. Sve to nešto.
Baš vam hvala za ovo. Srećno večer. Ovo je nešto što me... Hvala. Zahvaljujem predsjedniku ogranka, a sada molim i pozivam našeg gradonačelnika, gospodina Josipa Bjelanđiju, da nam se obrati s nekoliko rečenica. Izvolite. Poštovani umjetnici, dragi djeco, drage sugrađanke i sugrađani, dragi gosti, evo sve skupa srdačno pozdravljam, jer danas smo se svi zajedno okupili oko ove posebne zbirke. To nije samo zbirka, nego susret riječi i slike, poezije i mašte, svijeta djece i svijeta odraslih. Hvala lijepo, hvala puno na našoj Rozaliji koja je sa puno ljubavi i nježnosti napisala se ove stihove. Isto tako hvala puno našem Zdravku koji na samo sebi svojstven način popratio sve sa svojim ilustracijama. I ovo nije nikad, kao što smo čuli, prvi zajednički rad, to je jednostavno pokazatelj i snage i ljubavi u njihovom zajedničkom radu. Grad Garešnica prati sve ovakve kulturne projekte i pratit će ih i u budućnosti, jer oni su zaista obogaćili društvenu zajednicu i ostavljaju jedan trajni trag. Iskreno hvala našim autorima na darovanim snojima, hvala isto tako i našem ogranku Matice Hrvatske u Garešnici, na izdavanju ove knjige, na predanom radu, na radu koji zaista čuva i promiče kulturu, pisanu riječ i stvaralaštvo u našem gradu. Hvala našoj Margareti i evo, uživajte i u slikama i u riječima. Hvala vam lijepo. Evo nakon uvodnih riječi krećemo na službeni dio. Recimo to tako, za uvod molim lektora i korektora knjige, profesora Zvonka Faraga, koji je najstručniji ovdje reći nešto više o samoj knjizi, da nam kaže sve o sve. Da budem svakom lovcu poklopac. Neko mora. Jako je lijepo biti u ovakvoj priči. Ova priča je počela prvim izdanjem ove prethodne slikovnice koja je bila biser u nakladničkoj djelatnosti našoj i najuspješnija do sada jer je naklada koliko? Oko 250 primjeraka već na prvoj promociji tako reći nestala. I onda je uslijedilo drugo izdanje, koliko je ostalo ne znam. Malo, ostalo je malo. I sad je evo došla nova knjiga koja je drukčija, po mom sudu urednički bitno poboljšana, iako je ona prva bila biser bez prigovora. Poboljšana je u smislu da je poticajnija dječjem stvaralaštvu. Jer vidjet ćete, dobro, o tome će Zdravko više govoriti. Samo ti pričaj. Meni je rekao, samo ti pričaj, ja ću manje govoriti. Dobro, ja ću samo naznačiti. Dakle, ostavila je puno prostora dječjem stvaralaštvu. Dječjem, ne samo likovnom, da oni sami kreiraju, dograde ove stranice neke koje su na kojima su namjerno ostavljene bjeline, nego u skladu sa svojim doživljajem književnog teksta. I na kraju su ostale prazne stranice za dječje samostalne radove i književne i likovne. To je fantastično. To nije dakle ona puka bojanka gdje će dijete uzeti boju koja mu je prva pri ruci pa će prebojiti da bez doživljaja i ovoga i onoga, ovo je baš stvaralački poticaj. Evo, to je ta urednička nova koncepcija na kojoj zaista samo čestitke. Zato je ta knjiga biser, ja sam, a čujte, ne čitam puno slikovnice, ali odem u knjižnicu pa pregledam slikovnice
Pa mogu reći da ovo spada u nakladnički vrh, mi se možemo time pohvaliti. Jer oboje autora su umjetnički već dokazani. Ružine pjesme su objavljivane i u dječjim udžbenicima, a da ne govorimo koliko njezinih pripovjednih stvari tek čeka objavljivanje. S nekima je doživjela međunarodni uspjeh, o tome se ovdje nema pojma, a nakladnički, ona čeka sa svojim pripovjednim stvarima i za odrasle i za djecu nakladnika. Dakle, o Zdravku ne treba pogotovo toliko toga govoriti, zato što je on tu i zato što je svake godine prisutan, pa ga znamo. E sad, gdje je ključ, gdje je temelj, gdje je tajna tog uspjeha? Čujte, smijem ja jednu usporedbu da dobijem neki kontrast? Može, manje ćeš ti pričati. Ja sam imam tako neki stolić za kojim ja radim ili ujutro pijem kavu i onda mi je pogled na cestu. Tako jedno jutro pijem, u stvari popodne, i sad gledam jedan mladi bračni par, naprijed je muž, sa skupim kolicima u kojima je dijete, i on ima u jednoj ruci držku tih kolica, a u drugoj ima mobitel. I on tipka palcem po tom mobitelu i malo gurka ta kolica. Iza njega na 10, ajde da ne pretjeram, 15 metara, ide žena. Ona isto ima mobitel. I ona tipka na taj mobitel, elegantna je mlada dama, a iza nje na 10-ak metara ide dijete koje je tek počelo hodati i taj bokčić sad ne znam šta će od sebe, on malo gleda lijevo pa malo gleda desno, pitaj Boga, dobro da ne upadne u onu rupu tamo, kako je sve raskopano, razumijete? I sad se ja pitam, koga ima to dijete? Ima li, mama ima mobitel, mama nema njega. Jer tom djetetu treba pažnja, treba ljubav. Ne, ona ima mobitel. I onda ona kad se sjeti da je dijete tabana za njom, onda se ona okrene pa ona nek malo požuri, da bi ona mogla se vratiti svome mobitelu. To sad ružno je, ne mogu reći dijete nema roditelje, ali nema ono što tom djetetu treba, a to je ljubav. To je ljubav i to je pažnja. Poslije ćemo dati laptop, da ćemo, pitaj Boga šta, auto, na kraju kad krenu kola nizbrdo reći će, pa sve smo im dali, nismo dala ništa. Ti si njemu trebala dati svoju ljubav i svoju pažnju, a ne stvari. Dijete hoće roditelje i tako, sad da ne pričam. I sad sad zašto sam ovo ispričao? Da dobijem kontrast. Ja mislim da je osim talenata književnih i likovnih, najbitnija stvar za uspjeh ovih knjiga ljubav. Ljubav. Dakle, mislim da je ona korijen. Ruža ima takav fenomenalan osjećaj za dječji svijet. Ona ga tako dobro razumije, tu dječju psihologiju i puno iskustva ima s tom djecom. Kad ona piše pjesmu, ona ne piše pjesmu kao učiteljica koja će odozgo docirati i soliti djetetu pamet, nego polazi od onih njegovih najneposrednijih interesa za svijet u kome živi i onim doživljajem. A tu su djed, baka, mama, tata, dakle, jagode u vrtu od kojih će nastati štrudla, pas, mačak i ovo i ono, dakle sve te stvari. I to je taj suodnos ispunjen ljubavlju u kome se, i to je dobar odgoj, jer dijete otkriva svijet, ali otkriva ga u takvom okružju koje će ga
formirati kao zdravu osobu, zdrava čovjeka. To je. I sad kad se to napiše, osim toga sad evo nešto za književno, u toj njezinom izričaju, ona tako majstorski te svoje temeljne motive o kojima ti svojih pjesama, uz naravno ove popratne, zaokružuje u jednim i dobro poantira pjesmu u stihovima kratkim, muzikalnim, tečnim, razumijete, djetetu interesantnim i dostupnim. Dijete ne može čitati heksametar, ali može peterac, može šesterac, može, razumijete. Dakle, ono nema živaca za pjesmu na 5 stranica. Dovoljno je nekoliko efektnih strofa. I tu je ona postigla svoje majstorstvo. Dakle, eufonično, toplo, ispunjeno ljubavlju, duhovito, jeli? I to je to. Pozdrav. Pa ko može reći za malu djecu kikići? Pa može samo onaj ko voli djecu. Jeli, ko voli djecu. Dakle, on kaže mali kikići. Dobro, to je to. I, dakle, on je na osnovi tog teksta, i sad dobro, ima i drugih nekih okolnosti, ušao u taj svijet, proniknuo u njega, šta je zgodno u likovnome smislu iz tih pjesama uobličiti, i on je to stvaralački uobličio. I to je vedro. Ja sam za prvu zbirku rekao da je sva nasmijana. Zbilja oni likovi, one životinje i ono, pa to svi se smiju, jel? To je sve, to je tako vedro, to je tako lijepo, jel, da. Pa i druga je tako. S tim da je ona ovako, odmah da kažem, urednički, on će o tim svojim motivima, zašto je to radio, reći više, kao što će i Ruža reći više. Evo, to je to. Ne bih htio duljiti više, već Margareta škare pokazuje. Sada bih zamolila gospođu Rozaliju da nam podijeli s nama svoje razmišljenja i dojmove. Nakon nje ću zamoliti Zdravka da nam ispriča kako je uopće došlo do ideje za stvaranjem ovakve interaktivne knjige koju svako dijete može personalizirati i učiniti svojom i unikatnom, a nakon toga će uslijediti čitanje poezije. Dobro večer. I odmah vas molim, tremu imam do neba. Kad pogrešim, vi nemojte to uopće. Pravite se da ne znate. To niste čuli ništa. Dobro večer i dobrodošli na promociju druge knjige koje su moji stihovi dali glas, a ilustracije profesora Damjanovića su im ovaj put udahnuli dušu na još zanimljiviji način. Jedno bez drugoga ne bi funkcioniralo. Njegove ilustracije i moji stihovi su još jedna naša knjiga puna vreća snova i jako sam sretna zbog toga. Stihove sam počela aktivnije pisati nakon što se rodio moj prvi unuk Jan. Slijedili su Sven i Lana, te otud moj pseudonim Jasvela. Od prva 2 početna slova njihovih imena. Zahvaljujem profesoru Zvonku Faragu na lekturi, ogranku Matice Hrvatske u Garešnici i gospodinu Goranu Grgiću na tiskanju knjige. Gospođi Majdi Zdarević, koja mi je od 21. godine vjetar u leđa. Također zahvaljujem gospođi Margareti Miloš na organizaciji ove promocije, gospodinu Bečić-Spahiću, on je bio prvi koji je rekao da je to za Maticu, i gospodinu Marijanu Vujci na snimanju. Ne smijem zaboraviti ni gospođu Željku Horvat-Vukelja, bez koje moje pjesmice ne bi stigle do časopisa SMIB i školskog udžbenika Svijet riječi 2. Zahvaljujem svima koji su na bilo koji način sudjelovali u izdavanju i promociji ove naše druge slikovnice za djecu, kao i svima vama koji ste večeras došli na druženje s poezijom i likovnom umjetnošću za djecu. Volim pisati pjesmice i romane, smatram to Božjim darom, talent koji sam dobila rođenjem. Moje je samo prenijeti misli na papir, a uz Zdravkove ilustracije likovi iz mojih stihova ožive.
Nakon promocije naše prve zajedničke knjige koja je lani ovdje predstavljena na isti datum kao i danas, imali smo susrete sa školskom djecom i vrtićancima iz Garešnice, a bili smo i na otvorenju školske knjižnice u Zdenčacu, kao i u osnovnim školama u Trnovitičkom Popovcu i Bereku. Bila su to lijepa i topla druženja. Sjećat ću ih se dok budem živa. Nekoliko osoba me pitala zašto me Goran najavio kao baku Ružu. Bilo je to na moj zahtjev. Ja sam baka već skoro 18 godina, a dječici na promocijama ne mogu biti ni strina, ni teta, ni ujna. Po godinama im mogu biti i baka i prabaka. Volim kad mi djeca priđu s povjerenjem i toplinom. Baka je poslije mame najljepša titula. Ove godine su je dobili Maja, neću reći Zdravko, nego Elvira. Zdravko je deda. Nadam se da će i ova zbirka biti jednako dobro prihvaćena kao i lanjska. Drago mi je što i djeca i odrasli tako lijepo reagiraju na naš rad. I nadam se da će biti jednako zadovoljni s ovom novom knjigom kao i s prethodnom. Pogotovo zato što se u ovoj djeca, osim čitanja i doživljaja pjesmica, će moći izraziti svoju kreativnost bojanjem i crtanjem. Ali o tome će vam nešto detaljnije reći moj dragi prijatelj i suradnik Zdravko Damjanović. Hvala vam svima od srca. I još nešto, danas imam i malu pomoćnicu koja će čitati isto moje pjesmice. Dobro večer, hvala svima što ste došli. Naravno da sam ja stalno razmišljao šta ću pričati, naravno da sam ja to sve zaboravio šta ću reći. Lakše mi je još uvijek mi je lakše nešto nastaviti, nešto ovako. Bez obzira što radim 30 i neku godinu školu, ti ćeš mislim kako u biti, kako sam došao na ovu ideju, u biti kako sam ja zamislio to crtanje, taj rad. Jednostavno, došla mi ideja da bi djeca mogla nešto sama raditi, znači za očekivati je nekakav moj redoslijed u toj knjizi je da će neko od starijih baka, djed, uvijek nekak na njih mislimo, pa mama ili tata neko će s tom djecom pročitati tu pjesmu, pa će onda malo porazgovarati čemu ta pjesma govori i navesti dijete da malo razmisli o toj pjesmi. Samim tim svojim razmišljanjem ostavio sam namjerno ove nekakve prazne dijelove unutar pjesme, unutar samog crteža koje oni mogu obojati. Sad, kako će to oni obojati, ne treba previše tu sa djecom aputirati, to ne bude njihov doživljaj. Ovisi o uzrastu, ovisi o zanimaciji za pjesmu. Neku pjesmu će sad obojati pa će nek preskočiti možda 5-6 stranica, doći do nečega idućeg što im je zanimljivo, ali cilj je u tome da oni te pjesme prožive, da oni njih shvate, da oni razumiju čemu služi poezija i da to pretvori nekakav svoj likovni, vizualni svijet i da samim tim svojim radom iskažu to putem boja. Negdje će oni te boje samo nanijeti, negdje će imate tu dijelova gdje sam namjerno ostavio cijele praznine na papiru gdje oni mogu docrtati nekakve svoje elemente, sve ono što oni misle da treba i na kraju krajeva zadnje 2 stranice su namjerno ostavljene gdje nekakva završetak tog svega je da ta djeca će možda neko napisao pjesmu, nekakav tekst pa će to napisati, pa će to svoje nacrtati i to je ono što će se dogoditi u nekakvih možda godinu dana, 2, kako će dijete to dobiti tu knjigu i onda će ta knjiga ostati na miru. I to neće biti ništa posebno, to će biti nešto usputno. Međutim, kad to dijete bude imalo jedno 25-30 godina, onda će ona, to dijete, u toj pjesmi naći ono što je čitala s bakom, što je crtao sa nekim, razumijete? To će postati jedna unikatna uspomena, znači jedno sjećanje na ljude koji mu tad više neće biti. To je bio cilj i zbog toga je to mjesto. Sam prije nego što damo, ja neću sad zaista dugo, jer kažem, o većinu toga se ja zaboravim, nemojte mi zavjeriti, ali ako budete pročitali te pjesme, gledajući ilustracije, sami ćete doći na to ništa nije nekakva nuklearna fizika, vrlo jednostavno zaključi šta je cilj svega toga.
Samo bih htio reći da mi je jako drago što vidimo ovu malu djecu tu koja su, tu imamo pripremljene ilustracije koje je gospodin Grbić uvećao, pa oni mogu već ovdje pokušati to bojati. Imamo jednu vrijednu mladu damu koja to radi već skoro sat vremena i to mi jako veseli. Da, ja pozivam svu ovu dječicu da oni slobodno tu dođu, a ovdje ćemo staviti neke, ja sam donesao par ilustracija da oni vide kako to izgleda, ta ilustracija, znači da ja ne napravim, drugo je ovo što oni vide u knjizi, a drugo je ono što vide u samom opipljivom obliku, tako da ta djeca mogu tu ilustraciju uzeti u ruku i da mogu shvatiti da oni to mogu napraviti, da to nije ništa posebno, da to oni isto tako uz malo truda mogu to da radi, mogu prenesti neke svoje doživljaje i izraziti ono što oni misle, što žele i na taj način i nekakav svoj duhovni mir i roditeljima će biti lakše. Nisam ja to zamišljao da te slike budu ne znam kako precizno obojane. Mislim da svaka knjiga, dječja knjiga koja nakon 2-3 godine stajanja izgleda kao nova, da je domaća, nije sad vidim gospođe iz knjižnice, nije službena, jel? I ako ta knjiga na sebi nema nekakav trag čokolade i domaće pekmeza, onda to nije. To može biti nešto. Hvala lijepo. Kao što sam i najavila, slijedi čitanje poezije u kojem će našoj autorici pomoći najuspješnija učenica osnovne škole Garešnica u čitanju naglas, Evelin Evaj. Izvolite. Vi ste razmijenili. Da. Pripremi si ovo sljedeću. Da, ne ide niš bez drugih naočara. Baka i unuk. Nuna, nina, nana, ovaj dan je lijep. Jedan mali dječak stigao je na svijet. Mjesecima su čekali na to čudo malo, da će biti dječak, brzo se saznalo. Put bakinom srcu našlo je malo biće, u mislima ga ljubi i priča mu priče. Brzo će je ručice ovijati oko vrata, iz daleka vikaće, došla mi je baka. Kad se spusti tama i noć zamijeni dan, ušuškat će baka svog unuka u san. Stari bicikl. Jedan stari bicikl putem se kotura. Sve se manje vozi, a sve više gura. Blatobrana nema, lanac mu je pao i upravljač njegov već se potrgao. Nijednoga svjetla nemao na sebi, samo staru sjedalicu na kojoj se sjedi. Sve u svemu jedna vrlo tužna priča, jedna vrlo tužna slika i za sam bicikl, a i za vlasnika. Dabrovi. Dabar Deni pozvao je svoju ženu Danu. Plivaj sa mnom, počinjemo gradit novu branu. Zube sam već naoštrio da sve dobro sjeku, mlada stabla rušit ćemo da padnu u rijeku. Upravo su prolistala, bit će dobre hrane, ona deblja poslužit će za zidove brane. To će biti dom iz snova, već se sad veselim, čisti zrak i bistra voda, sve je što nam želim. Planinski potočić. Potočić se napio rastopljenog snijega. Velikom brzinom spušta se sa brijega. Pjena poput čipke sa vodom se spaja. Kroz dolinu teče, ne vidiš mu kraja. Juri preko kamenja, pjeni se žubori. Taj se potok mali nikad ne umori. U njemu se sunce ogleda i kupa, a navečer mjesec u vodu zaluta. Patuljci i vuk. Maleni patuljci stoje ispred vrata, jedne stare kolibe pred rudnikom zlata. U rukama pijuk, svjetiljka na glavi, jedan mladi vuk njima društvo pravi. Našli su ga u šumi, bio je tako jadan, mršav, bolestan i jako gladan. Oni su ga liječili i jesti mu dali, brzo je narastao, nije više mali. Hajde, Vučko, idemo u rudnik po zlata, na straži ćeš stajati i čuvati vrata.
vjenčić od cvijeća. Djevojčica Ana posebno je dijete, od cvjetića raznih vjenčiće si plete. Kad isplete vjenčić, nosi ga na glavi, najljepše cvjetiće nalazi u travi. Tratinčice sitne najlakše se pletu, to raditi znaju sva djeca na svijetu. Djevojčica Ana tratinčice voli, posebno pokazuje vjenčiće u školi. Ledena dama. Ledena dama šeće kroz selo, ogrnula se bundom bijelom. Svaki joj uzdah smrzava zrak, zapuše vjetar, hladan i jak. Bijeli je oblak šubara njena, u njoj je mnogo pahulja drijema. Kad glavu strese, sve se zabijeli, svu djecu redom snijegom razveseli. Zeko i mrkva. U šumici na stazici sjedi mali zeko. Brci su mu dugački, krzno mu je meko. Po crvenu mrkvicu poslala ga mama. Al se zeko zaigrao, mora poći sama. Mrkvica je slasna, svi je vole jesti. Al se mora vrt po nju, ne raste na cesti. Medo iz fraka. Sjedi Medo ispod kruške, a s fraka na grani. Medo, ja te pratim već dugo, od lani. Što ti se dogodilo? Zašto si loše volje? Takvog te ne poznam, uvijek si izgledao bolje. Izbole su me pčele, kad sam im ukrao med. Njušku sam hladio u vodi, hladno je kao led. Zašto turaš njušku gdje joj nije mjesto? Shvatila sam da ti se to događa često. Za sve je kriv med, ne mogu si pomoći, a bez bola do njega ne može se doći. Mali Medo. Pored mene na jastuku mali Medo spava. Mekano mu krzno, čupava mu glava. Oči mu se sjaje u mrklome mraku, u krevetu osjetim moju kretnju svaku. Stisne se uz mene, pa mi čuva snove, kad se sunce promoli, na igru me zove. Krušna peć. U kutu dvorišta stoji, dimi i dahće jako. Zbog velike vrućine ne prilazi joj svatko. Jedino baka zna koliko žara treba za ispeći 4 kruha koja mirišu do neba. Svaki tjedan jednom naloži vatru u peći. Kad bude dovoljno vruća, u njoj će kruh ispeći. Unuči iz kuće jure k baki i pečenom kruhu. Baš će nam dobro doći uz maminu gulaš juhu. Drvene sanjke. Drvene sanjke u šupi stoje. Godišnja doba one broje. Odavno nema prave zime, teško se one mire s time. Žude za djecom i vožnjom niz brijeg, već dugo nisu osjetile snijeg. Djeca bi se rado sanjkala na njima, snijeg nikako da padne, a prolazi zima. Da su meni krila anđela, kad bi mi anđeo htio posudit krila, samo na trenutak, zahvalna bi mu bila. Na tamnom nebu je zvijezda, najsjajnija od svih, do nje bi željela doći, ali ne mogu bez njih. Na zvijezdi je moj dida, on me voli i čuje, već je dugo u vječnosti, sa zvijezdom i namiguje. Da mi samo na kratko anđeo posudi krila, odletjela bi do zvijezde i čvrsto ga zagrlila. Kad zvijezda zatreperi, dida mi pozdrave šalje, iako je u vječnosti, on me voli dalje. Sad bi vam pročitala jednu pjesmu koja se nije baš dječja, ali tiče se svih nas, ima puno tu koji su samci. Ništa nije isto. Ništa nije isto kad ostaneš sam. Ne veselite noć, ne veselite dan. Na starom stolu tanjurine stoje, nema više naše, sad je samo moje. Ni kuća, ni voćnjak nisu više isti, nema nikog da ih skupa s tobom čisti. Kad ostaneš sam, promijeni se sve, samo ti samoća trajno ostaje.
nešto poslije. Ja bih se nadovezala na ovu zadnju pjesmu jer imam potrebu. Samo jednu rečenicu. Pjesma je sasvim istinita i točna, međutim zato imamo umjetnost, zato imamo ovakva zajedništva i zato hvala na još jednoj zbirci koja onda trenutke čini manje usamljenima i puno ljepšima. Za zaključak ja bih osobno rekla još samo 2 rečenice, ako mi dopustite. Neka ova zbirka pjesama bude podsjetnik da su mašta, igra i stvaralaštvo temelj zdravog i radosnog odrastanja. Hvala vam svima koji to prepoznajete i podržavate. Sada ćete moći kupiti knjigu, dobiti i posvetu naravno, a pripremili smo oni skromnu zaključku, tako da mi se pridružite. Da mi samo još nešto da pročitala. Ovako, to sam ja pročitala i to se čuvam već godinama. Nije bilo uopće još govora da bi ja nešto pisala ili... Slava je jako primamljiva. Zna ovladati ljudima. Davno nam je profesorica Neva Rošić govorila: trudite se u životu, ali samo nemojte da vam ime bude veće od djela. Trudim se da ne doživljavati sebe ozbiljno u svemu tome posao, da sebe ne. To je izjavio Goran Navojec, a to je točno mogao reći Zdravko. To je ono što kažu da uvijek trebamo sačuvati to dijete u sebi, njegovati ga i igrati se cijeli život, bar u nekom segmentu života koji nam to dopušta. Tako da hvala vam na dolasku, hvala vam na ovom našem zajedništvu, hvala vam na podršci i nadam se da ćemo se još družiti puno puta i čuvajte i vi to dijete u sebi.